Poštovani gledatelji, dobar dan. Miran san mnogih je Brođana prekinuo u požaru u samom središtu grada. Naime, oko 5 sati zaprimljena je dojava da je u ulici Petra Krešimira IV. Došlo do požara kojim je obuhvaćeno nekoliko parkiranih osobnih automobila. Požar su ugasili pripadnici javne vatrogasne postrojbe grada Slavonskog Broda, dok je mjesto događaja osigurano policijskim službenicima. Poznato je kako na sreću nije bilo ozlijeđenih osoba, a prema neslužbenim informacijama mogli su se čuti buka pa čak i pucnjava. Policija nastavlja svoj rad, očevid je u tijeku uz nazočnost inspektora zaštite od požara kojim se utvrđuje uzrok, odnosno važne činjenice i okolnosti koje su prethodile ovom požaru. A oko 80 poduzetnika i obrtnika Brodsko-posavske županije okupilo se u Sapcima na druženju organizaciji zajednice poduzetnika i obrtnika HDZ-a, a koja je osnovana kako bi se na konstruktivan način pomoglo razvoju poduzetništva i obrtništva u našoj zemlji. U popodnevnim satima na području lovačke udruge Kuna Garčin druženje je upriličeno uz specijalitete slavonske kuhinje, tamburašku glazbu i turnir u gađanju glinenih golubova. Na turniru se natjecalo 8 ekipa i 40 pojedinaca. Prvo mjesto najbolje ekipe osvojio je tim Za bolju Hrvatsku, a najbolji pojedinac bio je Ivan Hradovi. Sapca nije slučajno izabrana zbog ovoga zbog čega se mi ovdje nalazimo, zato što je na ovom području to već duga tradicija, imaju dobro opremljeno središte i bilo je prigoda da u okviru i Hrvatske demokratske zajednice, koja je i na ovom području vodeća i dakle dugo je načelnik općine od strane Hrvatske demokratske zajednice, pa i to isprava prilika da se nađemo ovdje u Sapci u jednom neformalnom druženju. A čisto iz jednog formalnog razloga da se ljudi međusobno upoznaju i da međusobno komuniciraju, a iz toga će se vjerojatno uvijek nešto iskristalizirati, nekakva dobra ideja ili čak razumijevanje za onu djelatnost kojom se obavljaju. U tijeku je natječaj Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju iz mjera ruralnog razvoja za podmjeru 5.2. Riječ je o potporama za ulaganje u obnovu poljoprivrednog zemljišta i proizvodnog potencijala narušenog elementarnim nepogodama, neponovljenim klimatskim prilikama i katastrofalnim događajima. Natječaj je otvoren do 30. listopada, raspisan je ponajviše zbog šteta nastalih uslijed požara i suša. Hrvatskoj su na raspolaganju deseci milijuna kuna iz programskog razdoblja, pa novac se nije upitan, ističe ministar Tihomir Jakovina. No upitno je tko će moći do tog novca. Naime, potpore iz podmjera 5.2 mogu ostvariti poljoprivrednici koji bilježe štete više od 30%, ali za točno utvrđene vrste šteta. Višegodišnji nasadi, mehanizacija, objekti, postrojenja, oprema i ostalo. Vaše pitanje je zapravo da li su tu jednogodišnji usjevi žitarice? Ne. Oni nisu obuhvaćeni ovom mjerom ne samo za hrvatske farmere, nego za farmere Europske unije. Kroz takvu mjeru, odnosno podmjeru, ne mogu se financirati štete na jednogodišnjim usjevima. Govorimo zapravo o štetama koje nastaju i trajno umanje poljoprivredni potencijal obiteljskog gospodarstva. Iz toga one obuhvaćaju zapravo i matična stada i višegodišnje nasade, još jednom kažem mehanizaciju, poljoprivredne objekte, opremu i ostalo što je sastavni dio obiteljskog poljoprivrednog gospodarstva. Košarkašice Broda na Savi pripremaju se za premijerni početak prvenstva u A1 ligi u kojoj je prvo kolo odgođeno za tjedan dana. Prema tome nova sezona za Brođanke kreće 10. listopada s domaćim susretom protiv Zadra, što je dovoljno vremena kako bi trener Boris Virag još bolje pripremio svoje igračice. Za Brod na Savi ova odgoda je dobrodošla, budući će povratnice Marina Akšamović-Čurković i Helena Pračuk-Mađarac imati dovoljno vremena kako bi uhvatile ritam te se uigrale s ostatkom ekipe za tešku sezonu koja je pred njima, ali i pred klubom. U svojoj pretposljednjoj prijateljskoj provjeri košarkašice Broda na Savi na domaćem su terenu sa 60-54 svladale mladi Krajišnik iz Banja Luke, člana Premier lige BiH. U igri ekipe trenera Borisa Viraga primjetne su oscilacije koje do početka prvenstva mora biti što manje. Protiv Banja Lučanki je bilo dobrih poteza, ali onih manje dobrih, što će se pokušati ispraviti do prvog kola i dolaska Zadra. Između dvije utakmice s mladim Krajišnikom Brod na Savi održao izbornu skupštinu na kojoj je za novog predsjednika izabran Krešimir Herceg. Pa neće biti lako, prvenstveno zbog borbenosti ovih cura koje su pokazale u ovim pripremnim utakmicama, pogotovo u utakmici u Banja Luci, čak možda više nego ovdje i mislim da je to rezultat
malo povećanog umora jer je još uvijek pripremni period ekipe i što Boris s njima radi malo više sad na fizikalijama, ali moramo isto tako biti realni i reći da je ovo jedna od najmlađih ekipa u prvoj ligi i da je u biti rezultat ostanak u ligi. Ali definitivno da nikom neće biti lako ovih. Do kraja dana prevladavat će pretežno oblačno vrijeme. Vjetar slab do umjeren sjeverni i sjeveroistočni. Najviša temperatura uglavnom od 12 do 16 stupnjeva. Toliko u ovom pregledu vijesti. Hvala na pozornosti. Ugodan nastavak dana.